A glavna uloga našeg narodnog priloga u Dnevniku pripada redatelju. I to ne bilo kakvom. Njega Hrvatska aktuelna vlast godinama, jer joj ne odgovara ideološki neutralna kultura, a intenzivno posljednjih nekoliko mjeseci maltretira, zlostavlja, prijeti nestankom, progonom. Provaljuje mu se u stan, pokušava zastrašiti, prijeti smrću, šalju slike sa njegovom odrubljenom glavom. On se zove Oliver Frljić. Na meti je, kaže, hrvatske predsjednice, ali posebno lidera HDZ-a Hrvatske Tomislava Karamarka, za kojeg tvrdi da radi na fašizaciji Hrvatske. Ekskluzivan gost. Čeka nas u Rijeci, a sa kojim razgovaramo odmah nakon priloga Darke Dizdarevića. Kultura protiv politike još jednom u Dnevniku. Jedan od najpopularnijih hrvatskih reditelja na meti je žestokih ne samo verbalnih napada u Hrvatskoj već nekoliko godina. Posljednji su kulminirali provalom još uvijek nepoznatih počinitelja u njegov stan i u stan njegove djevojke. Prije toga Frljić je dobijao prijeteće poruke sa slikom odrubljene glave. Hrvatski mediji su objavili grafite s porukom smrt Oliveru Frljiću. Posljednji napadi počeli su dolaskom nove hrvatske vlade, posebno HDZ-a na čelu sa Tomislavom Karamarkom, za kojeg je Frljić ustvrdio da radi na fašizaciji i tihoj NDH-izaciji Hrvatske. Sve je počelo kad je zastupnica Mosta Ines Strenja Linić optužila HNK u Rijeci za brojne nepravilnosti smatrajući odgovornim Frljića. Nije dugo čekala na odgovor. Frljić je predočio raskid ugovora Riječkog pozorišta o najmu stana, koji je ova kulturna ustanova godinama unajmljivala od Ines Strenja Linić. Dakle, napad je bio isključivo iz privatnih razloga, jer je Frljić za samo 18 mjeseci uspio stabilizovati poslovanje Riječkog pozorišta. Godinama se upozoravalo kazališno vijeće i osnivača grad Rijeku, gradonačelnika Obersnela i samo gradsko vijeće na brojne nepravilnosti, ali bez uspjeha. Iako je nužna zakonska obveza o usvajanju programskog i financijskog izvješća od strane osnivača, barem jedan puta godišnje, isto se nije događalo. Tokom predizborne kampanje za parlamentarne izbore Hrvatske predsjednik HDZ-a, današnji prvi potpredsjednik vlade, rekao je kako Hrvatsko narodno kazalište u posljednje vrijeme svojim programom nije ni hrvatsko ni narodno, nego da je postalo prostor nove kulturne okupacije i izrugivanja hrvatskoj kulturi. Podsjećamo, ne tako davno Frljić je tokom rada u kazalištu Gavela dao otkaz zbog povlačenja spornog plakata za predstavu Dalibora Matanića. Riječ je o svijet u kojem danas živimo 2013. gdje svjedočimo i možemo isvjedočiti nizu umjetničkih iskoraka, praksi, provokacija koje uvijek ulaze i otvaraju prostor javne slobode i zbog toga mi se čini posve neprimjerenim to uklanjanje, a naročito ova vertikala koja je išla u odlučivanju, dakle od gradonačelnika do samoga kazališta. Protiv Frljića su u Rijeci protestovali članovi HSP-a. Ante Starčević zbog predstave Drugi rat, koji u hrvatskoj javnosti je izazvao dosta kontroverzi. Orkestriranim protestima pridružile su se i udruge hrvatskih branitelja, smatrajući predstavu najobičnijom provokacijom. Sve se to događa nakon dolaska HDZ-a Hrvatske na vlasti i izbora kontroverznog Zlatka Hasanbegovića za ministra kulture. Mi smo se okupili kako bi se nakon dostojanstvenog mimohoda Korzon, kojeg smo nazvali Marš odgovorne slobode, prisjetili. Reagovala je i antifašistička Liga Hrvatske. Frljiću je data neupitna podrška. Ukazano je i na sve goru atmosferu u Hrvatskoj. Preskonferencija koju smo mislili da je važno organizirati zbog toga što se tu ne radi samo o Oliveru Frljiću, nego se radi o jednom ozbiljnom pogoršanju situacije u Hrvatskoj ako sve ostaje na nepoznatim počiniteljima. A to je da se tu radi o provalama porukama, jel? O vrsti prijetnji, jer simultane provale ovakvog tipa za čovjeka na koga se digla u istinu kuka i motika sa, i to od strane političara koji zauzimaju najviše funkcije u Republici Hrvatskoj. Predsjednik Srpskog narodnog vijeća Hrvatske Milorad Pupovac pisao je prije mjesec dana predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović upozoravajući je na porast atmosfere netolerancije i poruka mržnje prema političkim, etničkim i drugim manjinama. Reagovala je predsjednica Hrvatske. Prema Frljićevim riječima bolje da nije. Jer je njen odgovor, smatra Frljić, otvorio lov na neistomišljenike.
Predsjednica je u pismu poručila: oni koji su danas izloženi uvredama i nasilju naprosto su dobili ono što su zaslužili. Kontroverzni režiser je izložen raznim napadima, pritiscima i prijetnjama. I uprkos tome, još uvijek od strane Ministarstva unutrašnjih poslova Hrvatske nije dobio policijsku zaštitu.